ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda. Pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Milan Stevanović, Pixel, ekspert za izborne kampanje i sve što ide u prilog tome. Dobro jutro i dobrodošli, da tako, to ste vi, dobro. Sa nama je gospodin Vladan Glišić, advokat Narodne mreže, to ste vi, dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste sa nama ovoga jutra. Sad, s obzirom da imamo eksperta za izborne kampanje, a imamo i gospodina Glišića koji je svaku izbornu kampanju do sad prokomentarisao, tako da u tom smislu i on je ekspert za komentarisanje izborne kampanje. U nekima je učestvovao, da ovo sad ima jednu potpuno drugu težinu. Koliko bi možda bilo, da ne kažemo, nepovoljno, možda čak i poražavajuće za onaj deo Srbije koji je svoj glas poverio aktualnoj vlasti, da ta vlast voljom opozicije prepusti tu vlast. Dakle, da damo priliku onima za koje narod nije glasao. Koliko je to demokratski i koliko je to možda u skladu sa nekim novim vrednostima koje možda treba da poštujemo? Da li je i želja manjine nešto što treba ispoštovati kao da je želja onih 2.300.000 građana? Ne možete prepustiti vlast, jednostavno se to ne radi u demokratskim sistemima, jer su vam ljudi poverili glasove i u suštini treba izbjegavati česte prevremene izbore iz prostog razloga što kad se dobije mandat od naroda, taj mandat ima svoje vreme i vi u mandatu treba da uradite neke stvari. Besmisleno je da svaki čas iz početka krećete u izborni ciklus i stalno se igrate izbora umjesto da pokažete u mandatu koji ste dobili šta treba da uradite. Tako da sređena i stabilna društva nemaju česte prevremene izbore, baš zato da ljudi koji preuzmu vlast dobiju glasove građana, onda imaju jedan period u kome će raditi korak po korak poslove, a svi ozbiljni poslovi u državi ne mogu se raditi preko noći. Tako da u tom smislu nije uputno vraćati mandat narodu, ali postoje neke izuzetne situacije kad to ima smisla, kada se na drugoj strani pojavi veliki broj ljudi koji podržava neku drugu političku opciju, ali i tada je isto upitno šta znači veliki broj ljudi, jer u izbori su i napravljeni da ona manje mobilna grupa građana, ali koja ima pravo na svoj politički stav, bude u toj prilici da i tada iskaže svoj stav. Dok često imate u tom, dok traje mandat te vlasti koja je dobijena tako glasovima, imate manje velike, ali mobilne grupe društva koje su agresivnije, koje su spremne da izađu na ulicu, da pritiskaju vlast, a u suštini su još uvek manjina. Tako da izbori su uvek najbolji način da se takve konfliktne situacije razreše. Sad samo je pitanje kako bi, recimo, ovo što ste rekli, vlast aktualna ili bilo koja vlast mogla preda vlast opoziciji. Jedino što ima smisla jeste da ih uključi u vlast u meri u kojoj je to dopustljivo, ako ona osjeti da to treba i da je to većinski stav građana. Međutim, i tada je možda poštenije ići na izbore nego na neke kompromisne varijante, jer izbori najbolje pokazuju kako su ljudi opredeljeni. Da, ali da li mi sad svedočimo u stvari borbi za prevlast? Jer šansa da se dođe na vlast je postojala, s obzirom da je voljom naroda izgubljena, to je prosto, reklo bi se, fair play. Zašto su u demokratskim društvima predsjednički izbori održavaju na 4 godine i koji je to, da li bi ovo stvarno bio presedan da zbog nekih zahteva kakvi su da su, mi sada rušimo jedan pravni poredak kako bismo smirili situaciju u našem društvu? 4 godine su za parlamentarne i za lokalne izbore, 5 godina je u našem sistemu za predsjednički. Da, evo imamo eksperta za izborne kampanje i zašto je u stvari, šta se u tih 5 godina može uraditi? Da li bi, mislim, sa razlogom je to tako i postavljeno i po zakonu? Pa vi realno možda imate izbore svaki 6 meseci, ali to nije normalno imati. Zato je napravljeno da je 4 godine imate mandat. Što je rekao moj kolega, da možete nešto da uradite, a s druge strane, ako strategijski razmišljate, ne možete vi. Državni aparat je relativno spor i ne možete da sve ono što želite da uradite ili ono što ste obećavali na izborima da uradite za 6 meseci ili za godinu dana. Mi smo sada u Crnoj Gori imali parlamentarne izbore. Kažem, svi smatram da je to sve isto, slično, da, naše. I stranka koja je pobedila je, po meni, mnogo obećavala. I konkretne stvari obećavala. Nije rekla borit ćemo se za bolji život. Nego je rekla, toliko će biti penzije, skratit ćemo radno vreme, što odgovara lokalnom mentalitetu. Međutim, vidjet ćemo za godinu dana, pošto su konkretne stvari u pitanju, vidjet ćemo za godinu dana da li će to da urade. Ako ne uspeju to da urade, smatram da će oni biti veoma blizu prevremenih izbora. Jer nisu radili ono zašto su dobili mandat i zašto su dobili glasove. I kod nas na političkoj sceni Srbije često se dešavalo da mi imamo prevremene izbore iz raznoraznih razloga. Kad neko proceni da mu odgovaraju izbori i da će imati bolji izborni rezultat, on može da raspiše izbore i kad ste na vlasti dozvoljavam se to rejte. Često se dešavalo da takva procena bude pogrešna na našim prostorima. Koliko su te pogrešne procene u manjoj ili većoj meri i da njihove posljedice mi sagledavamo i dan danas? Da li i kada govorimo o velikim pregovorima kojima se vode i između zvaničnog Beograda i Prištine kao dakle, dolazi predstavnik naše južne pokrajine. Dakle, to je opet neka gomila loših procena Evropske unije o tome kako bi mogli rešiti situaciju. Svaka procena koja je pogrešna automatski sa sobom vuče niz nekih posljedica koje ne možemo znati dok do njih ne dođe. Da li postoji nešto što bi mogli da uradimo? Možda taj nadnacionalni pokret, kako ste i sami rekli, on bi trebao da bude nešto vanstranački i da jedno je da imamo, na primjer, vladu eksperata koja je voljna da svojim znanjem, svojim iskustvom pomogne državi u rešenju nekih problema. Ali drugo je da mi u parlamentu imamo sve one koji smatraju da treba da budu političari i po to bože žele. To je potpuno druga stvar. Ovo što se tiče posljedica, vi ste rekli da ima dosta pogrešnih procena u tom uplitanju Evropske unije u razne društvene procese kod nas, pa i tim pregovorima između Beograda i Prištine. Ali je problem što Evropska unija ne trpi posljedice tih svojih pogrešnih procena, nego mi trpimo posljedice njihovih pogrešnih procena. Inače, kad bi njih zabolilo, oni bi malo ozbiljnije procenjivali sve te stvari. Oni su se i u naš izborni proces ovdje dosta mešali. Ja sam bio prisutan par puta u Skupštini kada je te dobre usluge posrednika iz Evropskog parlamenta su dolazili da između negde arbitriraju, modeliraju između vlasti i opozicije u trenutku kad su bili oni bojkoti izbora pa da se promeni izborni uslovi. Mnoge stvari su tada urađene dobre i promenjeni su neki izborni uslovi, išlo se da se izađe u susret opoziciju onome što je ona primetbovala da nije dobro u izbornom sistemu. Inače, izborni sistem je sistem koji morate često prilagođavati. Ono što je pre 10 godina bilo dobro, ne znači da je danas dobro da se društvo menja, a samim tim izborni sistem mora se prilagođava promjenama. Recimo, ono što je Šešelj 2000. doneo kao jedan izrazito partitokratski način biranja poslanika, tada je to bilo dobro, jer je trebalo osnažiti instituciju partija. Jer po izlasku iz Miloševićeve ere partije su bile vrlo slabe kao organizacije. Šta se desilo? Desilo se da se sad preteralo u tome, da mi posle 20 godina moramo razmišljamo o tome da u izbornom sistemu poslanika vezujemo za birača, a ne za partijske liste. Tu ima raznih modela koje treba raditi. Zbog čega? Zato što onda dobijete poslanike koji imaju mnogo veći integritet u parlamentu jer moraju da odgovaraju svojim biračima ako nešto loše urade, pomognu stranci, ali ne pomognu svojim biračima, sutra ih birači neće glasati. A onda vi dobijete prave narodne tribune. Ovako imate partijske delegate. Kada šef poslaničke grupe glasa, oni svi glasaju kako on glasa, bez obzira šta misle. Mada je bilo, naravno, primjera kada to nije bilo, recimo, baš u onom sazivu gde sam ja bio poslanik, znam za dva čoveka iz Srpske napredne stranke koji su glasali suprotno svoje stranci, profesor Ljubiša Stojković i Bata Jugović. Zašto oni sad opet nisu na listi poslanika, to je zanimljivo, možda zato što su bili suviše svojeglavi, ali je to bio dobar primjer kako, bez obzira na partijsku disciplinu, glasate za ono za što verujete ili ne verujete. Da, ali verujem da je to potpuno drugačija situacija od, na primjer, ove koje trenutno imamo. Imamo jednog ministra koji je nasuprot politici svoje stranke izašao sa jednom objavom kako ni manje ni više nego Srbija treba odmah dovede sankcije Rusiji. Da li je to drugačija stvar? Kada imamo jedno potpuno drugačije mišljenje i jedan predlog koji bi mogao da našteti našim vitalnim nacionalnim interesima? Ja bi se nadovezao na kolegu. Slobodno i onda samo ovo da ukažemo i to. Da, postoji većinski način biranja poslanika i ovaj koji je trenutno sada, ajde da kažemo, u prometu. Svi poslanici su legalni kad su izabrani na listama. Međutim, ideja je kolika je njihova legitimnost. poslanik ima mnogo veći integritet ako je dobio glasove na svoje ime, a ne da je na nekoj listi. Kad bih se ja pitao, voleo bih da naš parlament bude sastavljen od ljudi koji su dobili glasove na svoje lično ime. Mislim da je... Mi smo imali te... 1992. su bili takvi izbori u Srbiji, 1990. mislim i 1992. I mislim da je onda sastav poslanika bio mnogo jači. To su bili ljudi koji su imali i veći legitimitet, a samim tim i legalitet. I tu se potpuno slažem sa kolegama. Pošto sam ja bio narodni poslanik, uvijek mi je izgledalo čudno to da moramo da svi zajedno glasamo. Postoji partijska disciplina, ja se s njom slažem. Ali nekako mi je to uvek delovalo da moramo svi da uradimo ono što nam je rekao šef poslaničke grupe. Naravno, neki put se dešava, ali vi nemate vremena tada da predsednicu kažete stanite, ali možda nije... Ili, na primjer, svaki predlog opozicije moramo da odbacimo. Pa nije to baš... Meni je to uvek delovalo malo čudno, ali da vam kažem, ne postoji ni jedan sistem koji je savršen. Uvijek postoji nešto. Drugo, ljudi su glasali za stranku i za jedan način razmišljanja i ne možete vi sve da kažete što ste bili na listi ako se ne slažete s te stvari. Tako da postoji tu dosta kontroverzija, ali to je to. To je život. I to je, mislim, politika je više nego život. Svakako. Više od igre. Više od igre, da. Koliko ima možda nekih političkih kalkulanata koji koriste povoljne i nepovoljne situacije u svoju ličnu korist? U smislu da se zaista, kako bi rekli to kolokvijalno, peru se od odgovornosti i konstantno je odgovor na svako pitanje koje im se postavi: ne, mi sprovodimo politiku šefa naše stranke. Pa kako šef vaše stranke zna šta vi radite u svojoj opštini negde u Srbiji? I koliko je to prepoznatljivo? U stvari, takav način i takav nastup, koliko u stvari negativnih poena donose možda nenamerno? Otvorili ste ozbiljnu temu, a da se na kolegu nadovežem, da, 90. i 92. je bio većinski izborni sistem i onda kad je SPS dobio mnogo više poslanika nego što bi inače dobio, jer to je ono što, recimo, opozicija, ima ljudi iz opozicije sadašnje koji traže većinski sistem, zaboravljajući da kada imate ovako jaku infrastrukturu Srpske napredne stranke, oni bi dobili sve poslanike u Skupštini, jer bi na većinskom sistemu još više dobili. Zato što u suštini treba voditi računa da na tom sistemu parlamentarnih izbora, to je na sistemu nacionalnih izbora, svakoj vlasti je potrebna jaka i odgovorna opozicija. Tako da u tom smislu ne treba ići na to da opozicija potpuno nestane na izborima, već im treba i dati neke mogućnosti da, iako nemaju jaku partijsku infrastrukturu, da mogu da prođu. Zbog toga je ta priča najbolja o mešovitom sistemu. Ima više modela, personalizovani, proporcionalni, mešoviti sistem. Da, jeste. Mešoviti sistemi pomažu da imate tu veću vezanost poslanika za birača, ali ipak sačuvate to da postoji jedno šarenilo političkih stranaka. Gde je dobro uvesti većinski, apsolutni sistem, to je na lokalu. Jer onda presecate vezu centrale sa lokalom i tu je dobro još jednu stvar koju vladajuća stranka neće da prihvati, ali možda će prihvatiti sad u ovim promenama, da se, opozicija je to zahtevala, da se ne možete biti nosilac lista ako niste kandidovani na toj izbornoj jedinici. To znači da mnogi koji su se krili iza imena predsjednika stranke ne bi prošli, već bi morali svojim autoritetom da dobijaju. I onda bi ta situacija došla do toga da i u vladajućoj stranci, u vladajućim strankama, u stvari ljudi koji imaju određeni ugled, kvalitet, da kvalitetni kadrovi dolaze na vlast na lokalu, a to sad nije slučaj. Na mnogim mestima su, zahvaljujući toga što su išli za imena svog predsjednika, prošli ljudi koji ne bi prošli da su išli na svoj. Dobro, vrlo zanimljiva tema. U stvari, očigledno je da o ovome ne govorimo baš na ovako način analize, ali koliko je, da se sad ponovim pitanje, samo ga uputim vama, da li zaista ima tih preletača? Je li idu baš na transfer ili je nekad i pozajmica samo u pitanju? Pa da vam kažem nešto, svi smo mi na neki način preletači. Srpska napredna stranka nije postojala pre 15 godina. Prema tome, meni kad neko kaže da će celog života da bude u jednoj stranci, ja mu ne verujem. Stranke se menjaju. Menjaju se uslovi. Neki put stranka, pogledajte kakva je bila politika, ajde kažem, Srpske radikalne stranke i kakva je politika Srpske napredne stranke. Dobro. Prema tom, svi smo mi na neki način preletači. jer se neke nove stranke pojave, pa ako ste vi dugo na političkoj sceni, neke nestanu. Gde je sad SPO, gde je sad Demokratska stranka? Znate, politička scena je zarazno promenljiva. Onaj ko misli da pogledajte kako je ona izgledala pre 15 godina i kako izgleda sada. Zamislite kakva će da bude za 10 godina. Prema tome, ako vi stojite, niste usmereni prema biračima, smatrate da postoje sigurni glasovi. Ja sam to davno napisao. Da ne postoje sigurni glasovi. Postoji siguran glas samo kod operskog pevača. Niko nije siguran. Srpska radikalna stranka je 2000. godine bila, ajde kažem, najjača opozicijona stranka, pa je imala 5-6% glasova samo. Čak ni to njihovo bazno biračko telo nije glasalo za njih. Kad napravite pogrešnu procenu, svašta može da se desi. Odete na đubrište istorije. Ili ste vest, ili ste istorija, što kažu naši dragi novinari. Prema tome, morate da se prilagođavate. Pogledajte šta se desilo u Crnoj Gori. Pre godinu dana ova stranka koja sada ima i predsjednika, i premijera, i gradonačelnika Podgorice nije postojala. Znači da, šta to znači? Znači da građani u Crnoj Gori nisu bili zadovoljni političkom ponudom. I da se samo nadovežem na još jednu stvar koju je rekao kolega. Svakoj državi je potrebna jaka i konkretna opozicija, ali to nije problem vladajuće stranke. Vladajuću stranku baš briga i ne treba da bude... Vladajućoj stranci odgovara da ne postoji opozicija. Naravno, kao što opoziciji odgovara da što pre skine bez obzira što radi vladajuća stranka. To je, mislim... To je borba, nije borba klasa, što je Marks rekao, ali to je prirodna borba. I šta je sada radi ako opozicija nema dobrog lidera? I ovo što je kolega rekao, kad vi imate jakog predsjednika, naravno da svi iza njega nekako tu stoje. To je svuda na svetu tako. To je svuda na svetu tako i to je ta. I to je jedna od dobrih ili od loših stvara demokratije. Završio sam. Svakako, dobre i loše strane, ali moram da vas pitam, koliko fale radikali u Srpskoj skupštini trenutno? Ima ih u mnogim strankama. Kad pogledate, manir radikala primenjuju i ljudi iz opozicije i ljudi iz vlasti. Taj manir napada ad hominem, onda preterane argumentacije. Tako da problem Srpske radikalne stranke što je ostavila veliki pečat na našu političku scenu i taj pečat ne možemo skinemo dugo. I to više nema veze sa Srpskom radikalnom strankom sa ljudima koji su postali radikali bez obzira da li su u Zelenima, da li su u SNS-u, da li su u nekim drugim opozicionim ili pozicionim strankama. Problem je taj manir koji dovodi do toga da bi možda trebali jedan kodeks političke pristojnosti da uvedemo, ne samo u parlamentu, nego... Pamflet, da, kao lepo ponašanje, bon ton za početnike. Ja sam to predložila još kad je bio onaj prvi napad u Skupštini, ali niko nije želeo tako da uredi. Amandman nisu usvojili. Da, ne, ali dobro. Šta da se radi? Kakva je strategija politike? Odnosno, šta je to kada neko želi da izađe na izbore, kada želi da se bavi politikom, kada želi da uozbilji, naravno, svoj politički program? Šta je ono čemu treba da posveti najveći deo svoje pažnje? Kako se gradi jedna politička strategija i koliko godina unapred? Pa, ajde da kažemo da je politička strategija sadržana u političkoj poruci. Da budemo terminološki. Treba da bude što kraće, što zvučnije. Svoju političku poruku vi gradite u praskozorju kampanje. Idealno bi bilo da jedna stranka nikad ne izlazi iz kampanje, da stalno radi u interesu građana i da je na neki način u kampanji. Međutim, kampanja ima neke svoje bitne osobenosti. Ono što ja radim kada vodim kampanju, to je da pre samog raspisivanja izbora, ako je u pitanju prestižni kandidat, onda napravite njegovu poruku. U toj političkoj poruci treba se nalaze sve njegove prednosti. Dobro. Naravno da šefu kampanje mora da kaže i sve mane. Kao kod popa. Da bih znao, da, apsolutno. Da bih znao, ako ga neko napadne, da li je to tačno ili nije, da li je istinito ili nije istinito, zavisno se kako ćemo da reagujemo na to. Ja, u principu, kada radim kampanju, volim da me napadaju, jer se ne bave svojim kandidatom, nego se bave mojim kandidatom i to je meni uvek dobro. Uvek gledam da da naš kandidat bude na poruci i da mu disciplina poruke bude veoma bitna. Zašto? Zato što se u poruci nalaze vaše kvaliteti. Razlozi zašto bi neko glasao za vas. To se uradi pre toga, čak ima još jedna stvar koja je veoma bitna. Znači, pre izborne kampanje, vi malo poplaćenim člancima, tribinama, gurate birače na teme na kojima ste vi jaki i pokazujete da su to dominantne teme. Onda vam je lakše da razvijate tu poruku u toku kampanje. Ne znam da li me baš 100% razumete, ali ideja je da ako imate 5-6 stvari koje su dobre kod kandidata, on mora da bude stalno na tih 5-6 stvari. Ne treba toliko da ga interesuje šta ga pita neko i šta radi. On stalno mora da samo razmišlja kako da pošalje svoju poruku. I kad je dosadan, tad je konzistentan. A ne jednog dana govori jedno, drugog dana govori drugo. Ne, on tačno zna šta hoće i to je to. To je jedan od formula ako sam odgovorio na pitanje. Da, sve osadnje. Sad su mnogo stvari jasnije. Dakle, i ovakvi vidovi jutarnjih programa i rasprava na ovako možda nižem nivou su idealna vežbaonica za političare. Sad mi je jasno zašto mnogi oni koji su dolazili ovde kao analitičari ili već iz svoje struke, kada su zaista uspeli u nekim svojim namerama i dobili možda neke udobnije fotelje, sve su to zaboravili. Ja pitam, to sam primetila pa sam se onda pitala zašto to rade. Da li ne znaju ili možda moje pitanje nije na mestu. Da, Marić, na primjer, nikad ne bi uspeo. To smo mu rekli i prošli put kad smo bili. Jeste, da. Ja je strašno. Ali u svakom slučaju, da li je moguće da ta politička poruka može da bude nekako suptilna? I koliko se često dešava da kada te, ne mislim, mislim da kada insistirate na tih nekoliko tema u kojima ste dobri, kojima vladate i koji su vaši kvaliteti, koliko je povoljno biti agresivan u tome. Mi smo svedoci toga da neki ljudi poštopno... Intenzivan, treba biti intenzivan. Agresivan je nešto drugo. Intenzivan znači da budete stalno prisutni i najveći problem u kampanjama nama koji smo to radili kao politički aktivisti je bio sa intelektualcima. Intelektualcima je dosadno da uvek pričaju istu priču. I oni vole da se raspričaju na 1000 tema i onda prosječan birač koji treba da izađe i da glasa uopšte ne razume šta je čovjek hteo da kaže. A kada vi dobijete, čak ide do nekih nivoa, ja mislim da je to neko je pričao od aktualnih političara, da dobijete 50 puta u jednom nastupu da ponovite ono što je light motiv. Znate šta je 50 puta? I vi morate da tako smislite govor. I naravno ljudi to rade do nekog nivoa, onda odustaju. E onda im ljudi koji vode kampanju kažu ne, moraš toliko jer ti ne shvateš. Kad je tebi dosadno i kad ti misliš da si svima objasnio, tad tek počinje prosječni birač da te percipira i da shvata da je tvoja poruka ta kakva je. Znači, taj intenzitet je izuzetno bitan jer ljudi koji rade kampanje znaju psihološke profile, znaju način razmišljanja, to je jedna ozbiljna, to je daleko od propagande. Marketing politički je nadgradio se izuzetno još od vremena ovoga Sestrića, Freudovog, Bernaysa i svih oni koji su to radili. To je toliko ozbiljna stvar da ta vrsta projektovanja poruke u glavama birača je jedna nauka koja mora da se primenjuje. I onda politički aktivisti lakše to rade jer sebe doživljavaju kao oruđe u jednoj političkoj kampanji, a intelektualci su problematični zato što su obično dosta sujetni, obično misle su oni najbitniji u celom tom procesu i nisu spremni da budu politički aktivisti, nisu spremni da se podrede procesu jer bez obzira koliko politika posticala sujetu, u suštini najveći i najozbiljniji državnici i političari su oni koji prevaziđu sujetu i mogu i da se ponize kada treba za državu i da pregovaraju sa nekim sa kojim lično ne bi pregovarali i da nekada, nego često sebe gurnu drugih plana. Da dozvole sebe budu dosadni, da budu nezanimljivi, da rade ono što im je zadatak, a ne da se trude da budu uvek novi i sveži u svojim medijskim nastupima. Izvolite, ovo su sve za mene nepoznanice i ovo je jedan potpuno novi svijet. Izvolite, pričajte nam još. Da vam kažem, pa i za nas je to sve bilo. Ja sam imao sreću ili nesreću da sam 99. 3,5 meseca bio u Budimpešti. Bio sam u izbornom štabu DOS-a i nas su pripremali da nije bilo Amera, mi nikad ne bi sklonili Miloševića. Posle su me napali što sam to rekao. Oni kuvaju sve i kad žele nešto da urade, to je ozbiljna stvar. I onda smo tamo imali 99. godine, ja sam već imao 7-8 godina iskustva i mislio sam da mnogo znam. Imao sam 10-ak možda kampanja. I onda su došli ljudi koji su vodili američke kampanje. On shvatio da on ništa ne zna. I da poruka ima nekoliko osobina koje stalno morate da proveravate. Mora da bude kratka i jasna. Lako je govoriti dugo, teško je govoriti kratko. I da imate taj, ajde kažem, lajtmo. Drugo, mora da bude konektor, a to je ovo što je rekao. Da ona projektuje ono, da ne govorite vi ono što vi mislite treba kažete, nego ono što birač očekuje od vas. Konektor i da bude aktualno. Da ne pričate o četnicima i partizanima, a ovi ljudi nemaju hleba da jedu. Da oni razumeju šta vi hoćete da kažete i da kažete na njihov nivou. Da prilagodite to što govorite auditorijumu. Nije svejedno da govorite, ne znam, u nekoj tamo opštini ili da govorite pred intelektualcima. Poruka je, stalno se menja u tom, ali osnovne stvari poruke moraju da budu iste. I to smo, jedna američka kampanja, da ne govorim koja, je imala u poruci samo dve reči. I onda su nam davali kao test da kad dobijete zvanični kampanjski tekst te kampanje, da u svakoj rečenici mora da se pojačavaju te dve reči iz poruke. I to je ozbiljna priča. Al Gore je bio predsjednički kandidat u Americi i on je imao najdisciplinovaniju kampanju. Toliko je bila dobra da je na kraju, toliko je bio usmeren da je na kraju izgubio. Mora malo da ima harizma i mora malo da bude sad ću da uradim ovo, no, ne mora da imaju svi padaši. To je fantastično uradio predsjednički kandidat Bogoljub Kareć. Ja sam mu bio šef kampanje. Mi smo za 28 dana imali 18,23. I odgovorno to tvrdim i to sam i prošli put ovdje rekao da smo imali još nedelju dana, on bi ušao u drugi krug i pobedio bi. Tako nam je. Ali on je imao harizmu. On možda nije uvijek bio na poruci, ali to se osjećalo. I drugo, politička scena je zahtevala. Nisu bili zadovoljni, 20% ljudi glasalo za njega, a imao je negativan imidž pre nego što smo krenuli. Znači sve... Dobro, ja se bavim kampanjama i svi mi mislimo da je najvažnije to, ali dobra kampanja može mnogo da promeni. Mnogo može da promeni u imidžu kandidata i u ljudi koji može da promeni način razmišljanja o tom kandidatu ili o toj stranci. Ja bih onda sada, pošto smo negdje otprilike na pola ovog razgovora, možemo da pustimo jednu izjavu gospodina Eddija Rame sa sinoćnog obraćanja, da onda sa vaše strane čujemo da li se i tu opet krije neki vid marketinga i koje su to možda poruke koje su trebale da budu prenesene, a da sa vaše strane čujemo i naravno političku analizu onoga što je i sam rekao. Slušamo izjavu Eddija Rame, kaže jedino oko čega se ne slažem sa predsjednikom Jedino oko čega se slažem sa predsjednikom Vučićem je da se ne slažemo oko svega. Strateška greška je razvlačenje procesa osnivanja zajednice srpskih opština. Hvala vam mnogo na gostoprimstvu i na prilici da se sastanemo. I u okviru posete svim prestonicama na Zapadnom Balkanu koje su povezane i koje su u vezi sa samitom koji će biti u Tirani povodom Berlinskog procesa, a i naravno kako bismo dalje razgovarali na teme od zajedničkog interesa. S obzirom da premijerka Srbije nije bila prisutna na sastanku sa predsjednikom, koji je trajao i nešto duže nego što je trebalo, ali to mi je dalo priliku da zaista opsežno razgovaramo ne samo o temama koje sam pomenuo, koje su ključne teme, Berlinski proces i zaista neizostavnosti toga da se fokusiramo na taj summit i da summit procesa u Tirani prođe uspešno. Smatram da bismo mogli da uspemo da napravimo neki novi plan i kako bi i Evropska komisija zaista mogla da stavi jedan paket o finansiranje Zapadnog Balkana izvan ovih IPA sredstava i da otvorimo nekoliko novih puteva za integraciju naših zemalja u jedinstveno evropsko tržište, a sa druge strane da sukobimo mišljenja koja, kao što je sam predsjednik pomenuo, nisu uvek ista. I da razgovaramo i o drugim aspektima. Evo, sada smo jednostavno stekli takvu naviku da direktno razmenjujemo mišljenja na jedan otvoren način i da se slažemo, da se ne slažemo, a i da ne možemo da se dogovorimo i složimo oko svega, ali uprkos tome da ćemo dati sve od sebe u korist onih ciljeva koji moraju da budu ciljevi svakoga u našem regionu kako bismo unapredili proces saradnje i mira koje je zapravo mira, naša dužnost je da ga učinimo nepovratnim. Kako bismo mogli da postignemo neke opipljive rezultate i da konkretno sarađujemo, potrebni su nam trenuci poput ovog, trenuci koji su ovako specifični, sa tenzijama koje su prisutne na severu Kosova. Mi izbjegavamo da svoja mišljenja iznesemo javno kako ne bismo pogoršali situaciju i kako je ne bismo situaciju okrenuli onako kako ne treba. Ali imamo priliku da lično razmenimo ta mišljenja i mislim da je to dovoljno. S obzirom da ste vi pomenuli predlog, ja želim da još jednom ponovim da predlog nacrta statuta jeste doprinos koji sam ja dao i koji je po mom mišljenju veoma pozitivan kada je reč o njegovom sadržaju, ali on nije nešto što bi strane trebalo da prihvate i da nužno prihvate i znači to nije razmatrala ni jedna od strana. Ja sam o tome upitan i u Tirani i ja zaista izvinjavam se, žao mi je da neki tamo ne žele da shvate i da razumeju da je ovo bio doprinos u ime i za Kosovo i za njih to nema nikakvu vrednost i ja neću to na sebe da preuzmem zato što Kosovo i ljudi Kosova su ti koji govore u svoje ime. To nije nešto što bih ja nešto u čega bih se ja konsultovao sa predsjednikom Srbije. Ovo što je stavljeno napismeno na papir je predato dvojici kumova francuskog i nemačkog plana, znači nemačkom kancelaru i predsjedniku Francuske i šefu evropskog predsjedniku Evropskog savjeta. Na stranama je da taj dokument pročitaju ili da ga ne pročitaju, da ga uzmu razmatranje ili ne uzmu razmatranje. Ja ga smatram pozitivnim doprinosom. Smatram da razvlačenje sa procesom uspostavljanja asocijacije ili zajednice srpskih opština je strateška greška. Isto je i strateška greška da se i dalje razvlači sa uspostavljanjem uslova za građane Srbije da sprovode svoja verska prava i da crkva funkcioniše u okviru Ustava Kosova. Evo, molim vas da prvo čujemo gospodina Stevanovića. Dakle, kako da izuzmemo političku konotaciju i poruka koja je upućena našoj zemlji? Kako komentarišete njegovo izlaganje, njegovu pojavu, njegove poglede, govor tela? Pa sad nismo baš mogli tu mnogo da zaključimo na osnovu njegovih govora tela. Dve stvari. Ajde da krenemo od kraja Tanjega. Ništa nije rekao. Znači, pričali su o tome, sve su to neke opšte stvari koje mogu svako da je. Pričali smo o nečem, to borimo se, nismo bili, jesmo, tu smo. Ono što mi se jedino svidelo, bio iskren. I rekao, mi se ne slažemo oko dosta stvari, ne znamo koje su to stvari i ne znamo ni šta su pričali, ali on zna da se ne slaže. Ne mi ja tu mnogo više komentarisao, nemam namjerno se bavim puno tim, ali da je on tu pored mene, sad bi imao težak razgovor sa mnom. Šta je hteo da kažem? Da. Toliko da kažem, ipak je on predsjednik jedne države. Dobro. svaka njemu čast. Ali da li mislite da je možda i cilj bio da dođemo do tog zaključka? A pa ako mu je to bio cilj, onda je to uradio super. Znači, iskoristio je svoje medijsko vreme da ništa ne kaže. Ako mu je to bio cilj, to je uspeo da uradi. Ništa nije rekao, a govorio je. Odlično. E sad se vraćamo na one poruke koje je poslao ili hteo, nije hteo, pokušao. Da je nekog prava i pravde, verovatno bi sad živa i zdrava bila organizovana zajednica srpskih opština, ali pošto nije, evo o tome i sam govori. On je dao predlog, neki svoj predlog statuta. Koliko nam to znači i koliko je to možda opet neki njegov politički poen da sad kao neki vid posrednika ili nekog ko želi da pomogne u rešenju situacije? Onu dvojcu, Kurt i on, ima ulogu dobrog policajca i zato su njegove izjave u diplomatskom smislu ta izjava, političari često koriste tu floskulu, slažemo se da se ne slažemo. Zašto? Zato što ako hoćete napraviti dobru atmosferu i čak i u kampanjama kad želite da, kad shvatite da su birači umorni od prozivanja, sukoba i ostalo, onda pokušavate i kad se ne slažete s nekim radikalno, da pošaljete pre svega poruku slaganja, da smirujete tenzije, na taj način i pravite jednu prijateljsku atmosferu. Tako da u tom smislu ovo kako se on ponašao ima smisla ako je želeo da se predstavi kao neka vrsta netenzičnog, neagresivnog Albanca koji hoće da bude prijatelj nama. Problem je njegova neverbalna komunikacija koja je bila vrlo problematična, kao da je nešto ukrao, tako izgleda. Problem je bila, njegova poruka je bila konfuzna u mnogim stvarima, možda je čak to i do prevoda, malo nisam siguran, ali vidi se u njegovoj neverbalnoj komunikaciji da je želeo da pošalje neku poruku, a nije imao kakvu poruku mira da pošalje, jer je sve bilo očigledno neprijatno u tom razgovoru. Ono što je isto bitno, recimo, kad vidite ovako čovjeka ovako nastupa, meni bi ovo bio savjet kako da se branjenik pred istražnim organima ponaša dok još nije nasmislio strategiju odbrane. Znači da priča sve i svašta, da ništa ne kaže. Ili da se brani ćutanjem. Ako se ne brani ćutanjem, onda je ovo dobra strategija. Bilo bi nelogično da izašao i da je ćutao. Da, tako da u tom smislu je Rama odradio to što je odradio i on pominje zajednicu srpskih opština, jer je potpuno nenormalno, bezobrazno, drsko od Evropske unije, od svih onih koji su bili garanti za taj briselski sporazum, da mi dočekujemo 10. godinu bez ispunjenog osnovnog uslova zbog koga smo mi dali vrlo ozbiljne ustupke prištinskoj strani. Tako da u tom smislu će oni ići na tu priču sa zajednicom srpskih opština, međutim mi bi morali da se preispitamo ozbiljno da li je ona toliko vredna da mi moramo toliko da se izborimo za nešto što nam je pre 10 godina obećano i trebalo da bude urađeno dan pre 10 godina, dan posle potpisivanja sporazuma. I predlozi Ramini, gde on sad ima neki svoj predlog, pa su neke nevladine organizacije nemačke imale svoj predlog, to su sve stvari koje su nedopustive. U dogovoru između Prištine i Beograda je odlučeno kako se pravi taj statut. Postojala je radna grupa koja je to radila, koju je Kurti raspustio i ne može niko ko je neovlašćen da se bavi tim. Tako da ta neovlašćena intervencija i Rame i mnogih drugih koji pokušavaju da se bave sadržinom zajednice srpskih opština je nešto što je također kršenje briselskog sporazuma. Ali koliko vam se čini racionalnom odlukom da mi sami krenemo u oformljenje zajednice srpskih opština? Tu bi morali onda da dobijemo nazad onakve institucije kakve smo imali pre nekoliko godina i da onda te 4 opštine budu u zajednici srpskih opština sa svim ovlašćenjima sposobne da se odbrane od ovakvih i ovim sličnim situacijama kada mi već kao matična država ne možemo. Tu je problem naša integraciono opredeljenje ka Evropskoj uniji. To je problem. Jer Evropska unija, ne računajući par članica, a u stvari najbitnija je grupa Kvinte dole koja ima svoje okupacione trupe, oni jednostavno polaze od toga da Rama ima pravo da sprovodi na svojoj teritoriji, pošto oni to priznaju kao državu, sve elemente državnosti. I oni u tom smislu nemaju problem s tim. Ali kada bi se ponašali kao snage KFOR-a, što su morali da rade i što formalno jesu, i zato je dobar naš zahtev da se u Savetu bezbednosti postavi to pitanje mandata KFOR-a, oni bi morali da budu takvi da sve te priče o zajednici srpskog opština, o svemu onom što mi radimo na tragu rezolucije 1244, primjenjivanju nekih delova našeg državnog aparata dole, kao što sad imamo u zdravstvu, još uvijek zdravstvo je i prosveta pod uticajem Beograda, sve te stvari bi bile prihvatljive. Ovako, zemlje Kvinte koje se ponašaju okupacijom kao okupacijna sila, njima je to neprihvatljivo. Oni to doživljavaju i kad bi mi krenuli sad u formiranje zajednice srpskih opština bez dogovora sa Albancima, zemlje Kvinte bi to posmatrale kao da smo upali u Albaniju i krenuli da im uređujemo državne odnose. A problem je što mi nemamo mogućnosti, jer još uvijek nam je politika nije i politički neutralna, da kažemo, gospodo, ovo je naša teritorija, rezolucija 1244, Savjet bezbednosti se o ovome pita i uopšte nas ne interesuje to što ste vi okupaciona sila. Ali to znači da mi kažemo da su ono okupaciona sila. To znači da ambasador Nemačke, ambasador Britanije, Francuske, Italije i Sjedinjenih Američkih Država su predstavnici okupacione sile. E, to je nešto što radikalno menja naš odnos i ja lično mislim da mi moramo da idemo u tom pravcu, jer ako to budemo sa tim oklevali, samo ćemo u goroj situaciji da budemo. Da, ali evo, ukoliko se bude govorilo i o statusnoj neutralnosti KFOR-a, onda se može govoriti i o svim mandatima koji su prekršeni od strane Evropske unije. Da, ali treba da se insistira na tome da KFOR primenjuje rezoluciju 1244, a on to ne radi. To više nije KFOR, to su okupacione trupe zemalja Kvinta. Da, i vidi se prosto, nije da mi sad ostrašćeno o tome govorimo, vidi se da oni su tu da podržaju kosovsku nezavisnost. Ali evo da sada taj politički moment možda izuzmemo iz priče. Da li mislite da, u stvari, kako to izgleda? Kada upravo emisari i posrednici, nije važno da li sa zapada ili istoka, dolaze da budu jedna vrsta arbitrara, dakle da dodeljuju nagrade i kazne onim stranama koje ne učestvuju kako treba u pregovorima. Da li i oni imaju neki svoj tim možda marketinških stručnjaka koji im pomažu da možda nastupe i kako da ostave upravo da i jedna i druga strana budu zadovoljne, odnosno podjednako nezadovoljne njihovim planom, kako ne bi bilo da podržavaju jednoga ili drugoga, već da, kao što bi trebalo, budu statusno neutralni? Pa nama je najbitnije šta nas briga ko dolazi s njihove strane. Mi smatramo to deo naše teritorije i nama je najvažnije da nikad ne potpišemo da su oni nezavisna država. Zato što će da se promeni politička situacija za 30 godina. I sada se već menja. Nije više jednopolarni sistem kakav je bio, na primjer, 99. godine kad su nas bombardovali. Da je tad Rusija bila u poziciji kao što je sada i kao što će Kina uskoro biti, onda je bila druga priča. Prema tome, mi treba da budemo strpljivi, kao što Kina hoće da uzme jedan deo svoje teritorije ili kao što su Jevreji 2000 godina čekali da Jerusalim postane njihov. Tako i mi treba da budemo strpljivi. Mi smatramo da je to srce naše države. Ne smemo, po meni, ne smemo da potpišemo nikada da to nije deo i da se borimo za to, a u ovom trenutku politička situacija nije na našu, inače mi bi rešili taj problem čas posla. Ali za 10 godina sam potpuno siguran da ove okupacione snage neće biti to. Dobro, kakav politički govor? Sa sigurnošću u glasu, sa opet tvrdnjama i nadom u bolje sutra. Pa naravno, morate uvijek da budete pozitivni u kampanji i da nudite svetlu budućnost. Zamislite da ne nudite svetlu budućnost, pa ko će da glasa za vas? I da imate jasnu i da mi kao država imamo jasan stav. To je deo naše države i ne potpisujemo da smo dali deo. Drugo, čak i nekim državama u Evropskoj uniji ne odgovara da mi to kažemo, zato što imaju slične probleme. Ovih 5 država koje nisu priznale Kosovo, one to rade ne zbog Srbije, nego zbog sebe. Zato što će im se desiti. Može sutra da im se desi to i kažete, pa šta, u čemu je problem? U čemu je problem? Kad ste vi uzeli... Srbija nikog... Jugoslavija o tome. Nikog nije napala. Niko nije imao prava da se meša u naše unutrašnje odnose. I po Ujedinjenim nacijama. Ne, oni su to prekršili, jednostavno oni su šefovi, imaju silu i kad imate silu onda ne vrede nikakve pravne ili advokatske... Da, pa s tim samo tu šteta što nismo neka vrsta nekih beskičmenjaka pa da se tako lako mirimo sa tom situacijom. Ne znam kako bi bilo, kako bismo se kao narod osjećali da pa dobro, evo, ajde, bombardujte opet, šta? Ne možemo tako da se postavimo kao narod i tako da se ophodimo i prema opoziciji i prema vlasti, uopšte je nebitno. Da se na taj način predamo i pomerimo sa situacijom, pa gde bismo mi bili da smo to radili vekovima kroz našu istoriju. Kako, je li to opet neki vid političke korektnosti da moramo tako staloženi da budemo kada govorimo o tome, pa dobro, bombardovali su nas, oni su jači i mi smo mali i sad treba da kleknemo i da im skute ljubimo? Mislim da je to ozbiljan problem ako budemo dozvolili sebi da dugo budemo u tom stanju jednog specifičnog licemerja, a to jeste situacija. Mi smo u nezgodnoj situaciji zato što je Srbija strateški opredeljena da bude deo Evropske unije. A Evropska unija je po svim elementima neprijateljski raspoložena prema nama. Sem tih 5 država koje još uvek brane čast te Evropske unije, da još uvek niko ne može od njihovih emisara, ni Bilčik, ni Borelj, ni Lajčak, da kažu kako je jednostavno Kosovo za njih završena stvar, jer nije završena, jer njihovih 5 članica još uvek ne priznaje. Znači, to je još jedini okvir u kojem mi možemo sarađujemo sa Evropskom unijom. Bez tih 5 članica mi imamo problem što imamo neprijateljsku silu koju smo krenuli u zagrljaj. Znači, to je neprirodna, nenormalna situacija. Te stvari vrednostno se emituju na sve naše živote. Ako to prikazujemo kao model ponašanja jedne zajednice, mi ćemo tako sutra se ponašamo i u drugim odnosima. I to onda pravi trajne traume na mentalitetu jednog naroda. I zbog toga moramo u jednom trenutku da procenimo da li je tih 70.000 radnih mesta vrednije od svega onoga što mi plaćamo zato što se plašimo prekida ekonomskih odnosa. Jer, znate kako, život ne može da se svede na troškovnik. Život ne može da se svede na to plus, minus, outputi, inputi, na neku vrstu računovodstvenog bilansa. Jer život je nešto mnogo više i vrednije od toga. Ali kakav život? Život dostojanstvenih ljudi. Život koji vredi živeti. Kvalitet života, to je danas iz baš ugla političke korektnosti o kojoj vi govorite, jedna teška izjava, ali mislim da je sa nivoa vrednosti vrlo ozbiljna. Život koji niste spremni da položite ni za šta, nije vredan živeti. To je problem. Kada tako postavimo, onda ćemo doći u situaciju da kažemo isto jednu grubu istinu. Da li se mi dolazimo u poziciju da prodajemo svoju zemlju, svoja vekovna ognjišta, svoje crkve i manastire, svoje sunarodnike na Kosovu, da bi sačuvali standard života i 70.000 radnih mesta? To je ozbiljno pitanje i to pitanje lebdi u vazduhu i još uvek niko, sem ljudi poput mene koji malo neodgovorno nastupaju, to pitanje ne definiša, ali treba počnemo da ga definišemo. Da svako od nas, i političari i nepolitičari, jer će svi u jednom trenutku biti pozvani da kažu šta misle o svemu tome. Ujutru kad se pogleda u ogledalo, kaže da li sam ja čovjek koji zbog radnog mesta i nekog životnog standarda koji me Evropska unija obezbeđuje, sam spreman da okrenem glavu na drugu stranu kada albanski vojnici pucaju u našu decu koja idu po badnjak. Jer nije problem Kurti. Kada sebi damo odgovor, nisam takav čovjek, neću da okrećem glavu, onda je problem Christopher Hill. A to znači nema nazad. E, to je problem. Što kad naša vlast kaže nema predaje i predaje nije opcija, to mora da kaže u odnosu na Christophera Hilla, a ne u odnosu na Kurti. A kad se to tako kaže, onda ćemo imati posljedice i u ekonomiji i u svemu drugome, a mi moramo da budemo svesni da u nekim situacijama životnim, kad braniš onoga ko ti je bitan, ne vodiš računa o tome da ćeš izgubiti posao, da ćeš biti prebijen, da jednostavno ako ga tad ne odbraniš, u svili i kadifi bit ćeš slomljena duša i slomljen čovjek. E, mi moramo voditi računa da nam se to ne desi kao narod. Da, koliko je... Dakle, evo sada se Srbe hapse. Kurt ima neki svoj limit od 350 Srba, ali o tome se više i ne raspravlja. 22 se još pojavio sa spisak. Dobro, danas ih hapse, a mi ništa prosto ne možemo doraditi po to pitanju. Imaju advokate, možda po službenoj dužnosti, možda i ne, i oni ljudi prosto rade svoj posao, pošto ne znamo kakav posao rade, jer nema nikakvih osnova za njihovo privođenje. Budimo realni. Dakle, kada sutra počnu da pucaju, kad mi opet ne budemo mogli da uradimo ništa, zbog... Dakle, onda ćemo mi od leševa naših sunarodnika praviti mostove koji će nam brže omogućiti da stignemo u Evropsku uniju. Je li to plan? Jeste to vrlo mučna situacija. Ne bi, naravno, ja jesam neko ko kritikuje i predsjednika i ovu vlast, ali kritika podrazumeva da budete i pošteni, da prihvatite tešku poziciju u kojoj se nalazi bilo ko, da sad je mesto predstavnika Srba koji treba da stane preko puta nekog Hila, preko puta nekog Eskobara, nekog Lajčaka, sa svim znanjima ko su ti ljudi. Jer nama nije Christopher Hill došao kao neki novi, mladi američki diplomata. On je čovjek koji je učestvovao u zločinu 1999. da znamo. On je Holbrookova desna ruka. Eskobar je također organizovao specijalne akcije protiv našeg naroda ovdje. Lajčak je učinio sve da namesti jedan lažni referendum koji je ocepio Crnu Goru od Srbije. Znači, to su ljudi sa biografijama baraba koje su se tako odnosile prema našem narodu. Da mi jesmo suverena zemlja ko što nismo, mi bi odbili agreman takvim ljudima. Jel bi rekli, dobro, u redu je, Sjedinjene Države imaju svoje interese, mi poštujemo te interese, ali ne možete da nam poslati takvog čoveka. Vi ste narod od 300 miliona ljudi, pošaljite nekog drugog, pošaljite nekog s kim nismo imali takva neprijatna iskustva. Ako nam šaljete baš ovakve ljude, vi hoćete da nas ponizite. E sad, kako to da kaže neko ko zna da sutra mora na to da spremi narodna odbrana? E, to je problem. I tu je možda jedina stvar, pošto malo pre smo pričali o izbornim sistemima, mnoge probleme u našem izbornom sistemu nosi to što je Srpska napredna stranka jedna prevelika stranka za ovako mali narod. Jer 700.000 članova na čak ni 7 miliona ljudi, to je više procentualno nego što Kineska komunistička partija ima članova u odnosu na kineski narod. Znači, kad imate tako jednu glomaznu stranku, a druge stranke su patuljaste u odnosu na nju, vi poremetite sve društvene odnose. Ali to je tako u mirnodopskim uslovima. Međutim, jedina prednost Srpske napredne stranke na koje ja apelujem i na predsjednika Srbije, koji je još uvek najuticajnija ličnost u toj stranci, jeste da u slučaju kada mi odlučimo da branimo narod, da se branimo od ovoga što nam se dešava, onda mobilizacijski potencijal te stranke je vrlo značajan i vrlo dobar. Jer bi onda članovi Srpske napredne stranke sa svojim mobilizacijskim potencijalom mogli da organizuju sve vidove nenasilnog otpora, aktivnog i pasivnog prema okupaciji koja se dešava dole na Kosovu. Zamislite da je onaj kontramiting organizovan bio na Jarinju i na Brnjaku i na takvim mestima. Da su, recimo, svi došli tamo i da su se zaustavili dole i sprečili više prolazak bilo kakvog albanskog, KFOR-ovog, bilo kog vozila, dok se ljudi iz apsa ne puste. Potencijal stranke koja može tako da se mobiliše je ogroman i ako to bude Srpska napredna stranka uradila u ovoj fazi borbe za očuvanje naših nacionalnih interesa, onda će u istoriju ući tako kao jedna narodna vojska koja je u stvari borila se za narodne interese. Ako to budu uradili, sutra će spomenik predsjedniku do jučerašnje njihove stranke da bude onda pored Stefana Nemanja. Ali ako to ne budu uradili, može mnogo da bude ružna priča o njihove vlasti. Da. U svakom slučaju i sve ovo što čemu smo sada svedoci će jednom trenutka biti istorija. Sad, kako ćemo se ophoditi prema budućnosti, to svakako ostaje da vidimo. Ili imate možda nešto što bi želeli da poručite za kraj? Samo bi se nadovezao na mog kolegu. Da komentarišem jednu njegovu rečenicu, samo da je Srpska napredna stranka preglomazna za ovoliku Srbiju. Želja svake stranke je da bude glomazna i preglomazna. I jednostavno, Srpska napredna stranka je imala i ogroman potencijal dok je bila u opoziciji. Populistički potencijal koji je uspela da iskoristi zahvaljujući dobroj politici. Teško je u ovoj državi biti ovoliko dugo na vlasti, držati. Znate, mnogo je lakše doći na vlast nego ostati na vlasti. Mi smo to uspeli, Srpska napredna stranka je to uspela. Ima Srpska napredna stranka 1000 mana, ali je ubedljivo najjači tim. Još uvek ja ne vidim stvarno, kad bih gledao, ne mogu da gledam, mislim, gledam subjektivno, sam deo Srpske napredne stranke, ali ako bih pokušao da gledam potpuno objektivno, stvarno ne vidim ko iole ima takvu organizaciju, ko ima jasan stav, put i ko ima ovakve rezultate. To stvarno ne može. Ja mislim da nam čak u okruženju nam zavide na tome šta imamo u ovom trenutku i kakve rezultate imamo. Da sad ne pominjem, sad bih se ja vratio na poruku Srpske napredne stranke da, eto, zadnjih, kad smo mi došli na vlast, dinar je bio 117, danas je 117. Zamislite šta se sve dešavalo u onim prethodnim režimima i pogledajte šta je sve urađeno na infrastrukturi, šta je urađeno u svim elementima. Naravno da ima puno propusta, ali to je onaj ko mnogo radi, često i greši. Ali nema jače organizacije od ovog trenutka i mislim da je ona upravo zahvaljujući svojim rezultatima na tom, ne zato što predsjednik ima lepe oči, nego zato što ozbiljno radi svoj predsjednički posao. Mislim da smo... Ja bi sad tu imao opozicijalnih kritika dosta, ali da ne otvaramo sad tu temu i pogotovo opet insistiram na tome, neću sad... Ja imam 1000 primjedba na Srpsku naprednu stranku i na predsjednika Srbije i to sam iznosio u svojim skupštinskim nastupima, ali mislim da je ova pozicija sad u koju ulazimo, a to je vrlo ozbiljna pozicija, to je potreba da se narod organizuje za odbranu od zapada političkog, da je tu uloga Srpske napredne stranke nemerljiva ako bude odradila taj deo posla. Zato sam sad spreman i da ublažim kritike, jer mislim da je nama potreban jedan opštenarodni front za borbu protiv okupacije. I tu Srpska napredna stranka može da odigra veliku ulogu. Dobro. O tome od ponedeljka ovdje smo za danas završili. Hvala vam što ste bili sa nama ovoga jutra.